Sve je krenulo od istraživanja, jer istraživanje je to koje nam kaže što naši građani o toj temi misle. Na neki način meni daju smjernice u mome radu kako ću kroz izvješća, zakone, kroz amandmane dati svoj doprinos kako bi zaista zakoni koje donosimo bili u skladu s onim što naši građani žele i što ih tišti. Dakle, napravili smo istraživanje u studenom prošle godine na 800 ispitanika. Dakle, uzorak je adekvatan i rađena je anketa online, tako da su građani imali mogućnost iskreno odgovarati onako kako zaista misle. Evo, ovdje dakle imamo nekoliko sada stvari koje sam htjela istaknuti na ovoj press konferenciji i koje će mi, kao što sam rekla, biti vodilje u mom budućem radu. Dakle, prema prvom pitanju utjecaj elementa na kupnju elektroničkih uređaja, ovdje vidimo, dakle, ovaj tamni stupac govori o tome da je cijena, tamni stupac govori o tome da se građani s time poistovjećuju, dakle da se na njih to tiče. Dakle, cijena je broj jedan razlog prema kojem građani biraju u elektronički uređaj prilikom kupovine. Također, u vrlo visokom postotku, dakle vidite, ovo je, cijena je preko 90%, gotovo 90% očekivano trajanje uređaja. Zatim, također, duljina jamstva vrlo visoko, 82%. Dostupnost servisa i rezervnih dijelova također oko 80%. Zemlja porijekla nešto niže. I, nažalost, na zadnjem mjestu utjecaj na okoliš. Ja bih iskreno voljela da je to malo bolji postotak i vjerujem kad bi se radilo to u nekoj drugoj, pogotovo zapadnoevropskoj zemlji, gdje se više o toj temi govori, bi rezultati bili nešto i drugačiji vezano za zaštitu okoliša. Pojam da su mobiteli najbolje plasirani, međutim, upravo obrnuto, plavi dio je vezan za trajnost, a žuti za kvarenje. Znači, Hrvatska ovdje, vrlo slično kao i u ostalim zemljama Europske unije, na prvom mjestu ima mobitele, dakle, očigledno veliko nezadovoljstvo građana, tableti, printeri, najmanje mikrovalne pečnice i digitalne kamere i fotoaparati. Moram reći da se prema direktivi o ekodizajnu u europskim institucijama donose zakoni koji se tiču pojedinih skupina proizvoda i, dakle, ne definira se sve u jednom zakonu, nego se rade posebni dijelovi, da tako kažem, za pojedine uređaje. Međutim, da su mobiteli, printeri koji su na broj 1 i 2 u svim državama članicama se ne rješavaju, što je, nažalost, odraz izrazito jakog utjecaja lobista. Nadalje, iskustva građana, dakle, tamno plavo je oznaka i odnosi se na mene. Ovo svjetlije je neutralno, a najsvjetlije plavo je ne odnosi se na mene. Dakle, kupio sam novi uređaj jer je popravak starog bio neisplativ, 81%. Kupio sam novi uređaj jer nije bilo mogućnosti popraviti stari, gotovo 73%. Kupio sam novi uređaj jer servis nije dostupan, 42%, i kupio sam uređaj koji se pokvario, ali moja žalba nije uvažena, 26%. Kratak komentar, dakle, po meni je ovo nešto što je zaista žalosno, jer mi želimo s jedne strane zaštititi potrošače da ne troše novce kupujući stalno i iznova nove aparate, a naravno, obzirom da je Europska unija izrazito sada zeleno orijentirana, to su politike koje su apsolutno broj jedan u svim našim zakonima, dakle, kada donosimo zakone, nastojimo zaista u svakom ugraditi taj jedan zeleni ekološki dio, razmišljajući kakav će utjecaj taj zakon imati na okoliš i na budućnost planete. U tom smislu, dakle, preko 80% građana, a to sigurno taj postotak, dakle, nije slučajan, je moralo kupiti novi uređaj jer nisu mogli iz nekog razloga popraviti svoj stari. Građani